Domaćin samita pod nadimkom Tri Amigos, trojica prijatelja, bio je kanadski premijer Justin Trudeau, koji je primijetio da predsjednik Obama učestvuje na samitu posljednji put. Pomalo je tužno da je posljednja prilika za nas trojicu da se sastanemo na ovaj način, pošto predsjednik Obama odlazi u mirovinu. Sjedinjene države, Kanada i Meksiko su zemlje članice Sjevernoameričkog sporazuma o slobodnoj trgovini, NAFTA, čemu se neki Amerikanci protive. Republikanski predsjednički kandidat Donald Trump je obećao da će, ako bude izabran, preispitati, a možda i odbaciti taj sporazum. I sam Obama je priznao da ima legitimne zabrinutosti u vezi sa društvenim nejednakostima nastalim zbog globalizacije, ali odustajanje od sporazuma, kazao je, nije odgovor. Prije svega, jer je to neizvodivo. Recimo, naše tvornice automobila bi se morale zatvoriti ako ne bi imale pristupa dijelovima proizvedenim u drugim zemljama. Tako bi izgubili radna mjesta i slijedio bi ogroman poremećaj u privredi. Gospodin Obama kaže da Britanci, koji su glasali za izlazak, i dalje žele imati pristup slobodnom tržištu, ali bez obaveza. On je također dodao da je era profitabilne tvorničke proizvodnje, koju mnogi Amerikanci nostalgično žale, nestala zbog automatizacije. Nivo proizvodnje čelične industrije u Sjedinjenim državama je isti kao i nekad, ali zato je danas potrebno samo 1/10 negdašnje radne snage. Lideri su osudili bombaški napad u Istanbulu. Meksički predsjednik Enrique Peña Nieto je rekao da Meksiko i Sjedinjene države blisko surađuju da bi spriječili takav napad na svojim teritorijama. Sigurnost naših nacija proizilazi iz kooperacije i razmjene informacija među vašim vladama i zbog toga što smo u svakodnevnoj interakciji, kazao je on. U svom govoru pred kanadskim parlamentom u srijedu predsjednik Obama je istaknuo stabilnost odnosa Sjedinjenih država i Kanade, dok je Evropska unija potresena uslijed Brexita, a Kina u napetim odnosima sa svojim susjedima u Južno-Kineskom moru. Keep shooting, guys. Keep shooting.